Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. Na Prirodoslovnom matematičkom fakultetu u Splitu predstavljen je model cjelovite kurikularne reforme. U podstrani su otvoreni osmi dani Hrvatske male brodogradnje. Splićani 7. svibnja slave zaštitnika svog grada, Svetoga Duju. Na taj će najveći splitski blagdan građani uživati u bogatom kulturnom, sportskom i vjerskom programu. Na Prirodoslovnom matematičkom fakultetu u Splitu predstavljen je model cjelovite kurikularne reforme. Radi se o jednoj od prvih mjera kojom započinje realizacija strategije obrazovanja, znanosti i tehnologije, koja ima za cilj poboljšanje kvalitete cjelokupnog obrazovnog sustava u Hrvatskoj. Doktorica znanosti Ružica Vuk sa zagrebačkog PMF-a pokušala je kroz prezentaciju okupljenima preciznije pojasniti u kojoj je fazi cjelovita kurikularna reforma trenutno. Ono što izdvaja ovu kurikularnu reformu od dosadašnjih jest to da ona zahvaća cijelu vertikalu obrazovnog sustava u Hrvatskoj, odnosno rani, predškolski, osnovnoškolski i srednjoškolski odgoj i obrazovanje. Prethodne reforme bile su uglavnom usmjerene na jednu razinu ili vrstu obrazovanja. Ovo je prvi puta da zahvaćamo cijelu vertikalu, što je naravno iznimno kompleksno. S druge strane, to je jedini način da sustav funkcionira usuglašeno, koherentno. Treba napomenuti kako je ova kurikularna reforma samo jedan od 8 koraka koji bi u narednih 10 godina morali usmjeriti i poboljšati obrazovni sustav u našoj zemlji. Dakle, 1 od 8. I jasno je da ako se preostalih 7 ciljeva ne ostvari, primjerice od društvenog ugleda i kvalitete rada učitelja, materijalnih i kadrovskih uvjeta u školama, upravljanje školama, podrške učenicima itd., da ni kurikularni dokumenti izrađeni u ovoj prvoj dionici ne mogu dati one rezultate koje očekujemo, a očekujemo bolje ishode učenja i poučavanja, smislenije učenje, bolju pripremljenost mladih ljudi za izazove u kojima će živjeti i nadamo se raditi. Učitelji se u svojem radu svakodnevno susreću s frustracijama i nezadovoljstvom kako njih samih, tako i učenika. Zato bi u praksi ova reforma učiteljima trebala omogućiti veću autonomiju u organizaciji rada i načinima poučavanja, a promjene bi uključivale i vrednovanje i ocjenjivanje te jaču podršku za njihov rad. Učenicima bi se pak omogućilo lakše svladavanje gradiva i noviji, prilagođeniji načini učenja, što je posebno važno kad je riječ o predmetima poput matematike, kemije ili fizike. Dobit će se dakle to da malo više povežemo matematiku sa nekim životnim situacijama, više se usmjeravamo na rješavanje problema, a ne na učenje matematike zbog matematike same. Ono što nam je ultimativni zapravo nekako cilj, osim same usmjerenosti matematike, je upravo to i razvijanje nekih drugih načina razmišljanja, znači proceduralno razmišljanje, rješavanje problema itd. Ali naravno da pri tome ne izgubimo matematiku. Pa predložila sam da se matematika usmjeri na prvenstveno rješavanje problemskih situacija, odnosno da rješava probleme i da bude alat za rješavanje problema i svakidašnjeg života. U raspravi koja je uslijedila nakon predavanja, profesori su najviše zabrinutosti istaknuli vezano uz kratke vremenske rokove u kojima se reforma planira implementirati, kao i problem što se teško na nacionalnoj razini složiti oko jednog cilja strategije, a u ovom slučaju postoji ih čak 8 koje se planira ostvariti. U podstrani su otvoreni osmi dani Hrvatske male brodogradnje, gdje se posjetiteljima predstavilo ukupno 90 izlagača. Ukupno 90 hrvatskih izlagača, od čega čak 26 brodograditelja sa 40 brodova u moru i na suhom, posjetitelji mogu razgledati u okviru osmih dana Hrvatske male brodogradnje. Riječ je o manifestaciji za specijaliziranu promociju i plasman cjelokupne palete tradicijskih i modernih plovila za sve namjene iz svih krajeva Hrvatske. Što znači da smo zapravo bili od početka na pravom putu u želji da promoviramo hrvatsko plovilo kao hrvatski turistički proizvod
i ne samo njega, nego evo drugo za redom sve one proizvode koji na sve moguće načine zapravo šire turističku ponudu i prate trendove turističke, što je jako bitno, i stvaraju ekstra dobit, dakle, hrvatskom društvu ukupno. Sam turistička atrakcija je posebno interesantan ove godine, ima pregršt nagrada, natjecanja, stoga evo koristimo prigodu da pozovemo ovim putem sve one koji su zainteresirani i za posjet, ali i za sudjelovanje. Dane Hrvatske male brodogradnje otvorio je izaslanik predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, župan Splitsko-Dalmatinski Zlatko Ževrnja. Ovo je važan gospodarski događaj jer se ovdje prvenstveno predstavlja hrvatski proizvod i to je nešto što moramo promovirati, kazao je župan, dodajući kako Splitsko-Dalmatinska županija u okviru svojih gospodarskih programa i mjera dodijeli oko 600 potpora malim poduzetnicama, ženama poduzetnicama kao i obrtnicima. Riječ je o iznosu od 30 milijuna kuna. Konkretno što se tiče, znači, male brodogradnje, odnosno turističkih brodova ili mini kruzera, mi smo u županiji do sad odradili 96 takvih projekata. U te brodove je uloženo oko 1,1 milijardu kuna. U tom dijelu te ogromne brojke naša županija je, znači, subvencionirala sa 47 milijuna kuna, jer svaki taj novo izgrađeni brod zaposli 6 do 7 novih osoba. Tako da možemo kazati da je Splitsko-dalmatinska županija samo kroz ovu mini brodogradnju realizirala, odnosno omogućila otvaranje između 600 pa do 700 radnih mjesta. Također je jedna dobra činjenica da svaki taj brod godišnje, znači, ostvari prometa najmanje 5 milijuna kuna. To znači kako su projekti u okviru male brodogradnje poduzetnicima isplativi, jer svoj ulog mogu vratiti u roku od 6 do 7 godina, ističe župan Ževrnja. Pomoćnik ministra turizma Robert Pauletić kaže kako su naši ljudi koji rade male brodove naša vjekovna tradicija i znanje. Ta tradicija se na ovoj manifestaciji miješa sa suvremenom tehnologijom i novim trendovima u izradi brodova. Dodaje kako sajam napreduje, što je najbolji pokazatelj kako nakon godina krize dolazi trend rasta gospodarstva, nadajući se kako će do 2020. sajam prerasti u jednu veliku atrakciju. Ovaj sajam atrakcija koji se predstavlja u sklopu većeg sajma male brodogradnje zapravo je, ajmo reći, jedan poseban sajam koji je veoma bitan za naš turizam i za našu ponudu. Nema više onoga, da ponovim što sam već rekao, starog pristupa turizmu gdje se dovede jedan animator i onda se ljudi kupaju i slično. Ovdje imamo situaciju, znači, da se turistima nude doživljaj, emocija i da kroz atrakcije i kroz promoviranje atrakcija turizam u cjelini napreduje. Dani Hrvatske male brodogradnje nude dva sajma u jednom i to još jednim izdanjem sajma turističkih atrakcija, koji je na lanjskom premijernom predstavljanju nadmašio očekivanje organizatora. Potporu manifestaciji i ove godine dala je općina Podstrana. Šta to danas znači iz općine Podstranu? Znači jedna lijepa turistička manifestacija, ovo su u biti dva sajma. Sajam je male Hrvatske brodogradnje, sajam turističkih inovacija i atrakcija. Znači, nama je cilj bio i taj smo cilj postigli, jer s prošle godine je bilo preko 40.000 posjetitelja. Znači, dokazali smo se da s jednim kvalitetnim brendom postavljena destinacija ne samo u okviru turističke sezone, malo ću i pokazateljima turistički, znači prošle godine preko 470.000 noćenja, sa već preko 6.000 ležaja po strani, preko 600 iznajmljivača, dakle po strana brodi turizam, a ovakve manifestacije, dakle ovo nije jedna manifestacija po strani, su dokaz da mi možemo biti dobar suorganizator. Manifestaciju Dani Hrvatske male brodogradnje zainteresirani mogu posjetiti do 1. svibnja, a ulaz za posjetitelje je besplatan. Snijeg, što je početkom tjedna zabijelio veliki dio Imotske krajine, donio je veliku štetu poljoprivrednicima. Snijega je na mjestima bilo i do 15 cm. Grad Vis proslavio je Dan grada i blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetoga Jurija. Tim povodom održana je svečana sjednica Viškogradskog vijeća, na kojoj je uručena skupna nagrada grada eskadrili transportnih helikoptera 93. zrakoplovne baze Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane Divulje. A Spličani 7. svibnja slave zaštitnika svoga grada, Svetoga Duju. Na taj će najveći splitski blagdan građani uživati u bogatom kulturnom, sportskom i vjerskom programu. A za večernju feštu bit će zaduženi grupa Magazin, Marijan Ban i Diktatori.
Ovo su jutrošnje snimke na prometnici Imotski Krstatice Biokovsko selo u općini Zagvozd. Prava zimska idila baš kao sredinom siječnja. Na mjestima snijega ima i do 15 cm. Na prolasku za Biokovsko selo, gdje je snijega bilo najviše, svuda zeleno bijeli ugožaj. Zelene grane, rašeljke, jasena, oraha, badema, trešanja, savijene od težine snijega. Zapravo, cijelu kalendarsku zimu u Imotskoj krajini nije palo niti desetak pahuljica, a sada 5 dana prije početka svibnja prava zima. U voćnjaku uzornog poljoprivrednika Tomislava Bakote u istoimenom zaseoku u općini Zagvozd, grane trešnje i kruške koje su trebale donijeti bogat urod pune snijega. Na lozi također. Štete će biti sigurno, a ako još večeras i tijekom noći temperature budu ispod ništice, bit će to prava katastrofa. Inače, sve prometnice prema Zagvozdu, također i Aržanu i Studencima, su prohodne, jer je već jutros hitno na teren poslano 6 ekipa zimske službe županijskih cesta. Imotski poljoprivrednici strepe zbog niskih temperatura u nadolazećoj noći, jer bi one mogle donijeti još veće štete. Najstariji hrvatski grad, grad Vis, na blagdan Svetog Jurija proslavio je svoj 2413. rođendan. Predsjednik gradskog vijeća Stipe Vojković prisutno je upoznao s aktualnim projektima, ali i s bogatom viškom povijesti. Dobrodošli nam na 2413. sjednicu gradskog vijeća grada Visa. Nije lapsus, dobro ste čuli, na ovom prostoru na kojem živimo, urbani, organizirani i društveno-gospodarsko-politički život odvija se već 2413 godina u kontinuitetu, što nas čini najstarijim urbanim naseljem na tlu Republike Hrvatske. Ovaj prostor, iako naseljen još u doba neolitika, Isa postaje tek pravi polis dolaskom Dionizija Mlađeg nakon 397. godine prije Krista, kad ju nastanjuju Grci pod vodstvom Dionizijevog oca, tiranina Dionizija Starijeg. Sada, jesu li kroz sve te godine redovno održavali godišnje sjednice vijeća, uistinu ne znam, ali priznat ćete, zvuči zgodno da kad bi bilo da jesu. Viški gradonačelnik Ivo Radica istaknuo je kako je završena izgradnja jaslica i dječjeg vrtića, izgrađena je pristupna cesta do buduće pretovarne stanice, čeka se usklađenje zemljišnika i katastra da bi se krenulo sa sanacijom odlagališta za otok Vis, u tijeku je rekonstrukcija rive, energetska obnova buduće srednje škole i kulturnog centra kandidirana je za europske fondove, a dobivena je i građevinska dozvola za rekonstrukciju bivšeg doma JNA. I to su ti bivši vojni objekti, jedan dio će biti kulturni centar, odnosno već je, a drugi smo dali za srednju školu, tako da ćemo dobiti rad škole u jednu smjenu i stvorit ćemo normalno kvalitetnije uvjete za rad djece. Pred dobivanjem smo građevinske dozvole nove sportske dvorane, jer za sad smo imali jednu staru, malu sportsku dvoranu. Novu tržnicu projektiramo, dok kraja ljeta ćemo i za to dobiti građevinsku dozvolu, novi vatrogasni dom i za to ćemo dobiti građevinsku dozvolu. Evo, sad Udijen skupa do ljeta će se raspisati 2 natječaja za 2 zone. Za zonu Češka vila na jesen će biti poznat potencijalni investitor, kao i za gospodarsku zonu, odnosno novu vinariju, uljaru i proizvodnju ljekovitog bilja. U tijeku je izrada projekta za najveću solarnu elektranu u Republici Hrvatskoj snage 2 megavata. Najveća do sada je 0,8 i ujedno će ova solarna elektrana biti najveća na svim otocima Mediterana. Malta ima 1 megawat, znači ova će biti dupla. Tu imamo, znači, i projektiranje i dobivanje dozvole nove lučice u predjelu Rukavac. Imamo niz, ja to kažem, manje tih infrastrukturnih zahvata, jer teško ih je sa sve nabrojiti. Uređenje Hrvatskog doma dobili smo sad od Ministarstva kulture još 1 milijun kuna i sa tim bi završili tu investiciju koja već traje 5 godina. Skupna nagrada grada Visa uručena je eskadrili transportnih helikoptera 93. zrakoplovne baze Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane Divulje za iznimno postignuće na području hitnog medicinskog prevoženja s otoka Visa. Tako je u 2015. godini s otoka Visa prevezeno 33 pacijenta, a u ovoj godini do 22. travnja eskadrila je prevezla 5 osoba. Značenje letačke eskadrile posebno je važno za Vis tijekom turističke sezone zbog hitnog prijevoza.
Pa zaista, pozamašna je brojka kada vi vidite da nema kuće na otoku Visu, da netkoga iz te kuće nismo prevezli na Firulele. Pa što reći, nego jedno veliko hvala na ovoj nagradi koju smo primili od naših Višana i Višanki, jer to ljudima zaista znači previše. I daje vam jedan poticaj da u nekoj budućnosti se još više žrtvujete i zalažete za dobrobit sviju nas, kako i Višana, tako i svih stanovnika Lijepe naše. Splitsko-dalmatinska županija u suradnji s gradom Visom također radi na mnogim značajnim projektima. Evo, moramo stvarno potvrditi da imamo vrlo, vrlo dobru, čak i iznimnu suradnju sa gradom Visom. Imamo nekoliko projekata koje smo ostvarili, nekoliko projekata koji nas čekaju. Nadamo se da će biti ostvareni u iduću godinu dana, naravno i dalje neki su većega obima. Međutim, stvarno moram reći da smo zadovoljni sa suradnjom, da gradonačelnik radi jedan vrlo, vrlo dobar posao i trudi se da ovu za svoju sredinu, za otok, za naš najudaljeniji nastanjeni otok, da napravi nešto kako bi ti ljudi ostali ovdje i kako bi taj održivi razvoj otoka zapravo iz pisane riječi postao i stvarnost. Za kraj svečane sjednice učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole u Visu recitacijama i pjesmom uprizorili su Viški boj. Bogati program za najveći splitski blagdan, onaj Svetog Duje, počinje već od 1. svibnja. Organizatori su se potrudili osmisliti događaje u kojima će svatko pronaći nešto za sebe. Sve počinje 1.5., znači pred nama je jedan bogati kulturno-zabavni muzički program. Tu su i naši sportaši nezaobilazni. Program je zaista jako raznolik i nalazi se i na našim službenim stranicama. Dobit ćete informaciju i o gradu, jer u ovom programu sudjeluju svi, kako sve tvrtke, tako i svi turistički djelatnici našeg grada dali su doprinos da ovaj program bude prava uvertira u jednu iznimno uspješnu turističku sezonu. Feštu koju će predvoditi grupa Magazin i Marijan Ban čeka Splićane u sklopu zabavnog programa ovogodišnje Sudamije. Organizatori poručuju kako je izbor na ove glazbenike pao iz jednog jednostavnog razloga, jer se radi o domaćim i poznatim snagama uz koje je dobar provod zajamčen. Uoči njihovog nastupa na veliku pozornicu na dnu rive će nastupiti članovi udruge Srce, koji su ujedno i dobitnici skupne nagrade grada Splita za ovu godinu. Pa evo, nadam se vrhunski provod. Nije prvi put da nastupamo na splitskoj rivi, već smo to napravili, mislim da je bilo 2012. godina kad smo pjevali naravno za doček i bilo je preko 50.000 ljudi, tako da ja se nadam da će biti bar pola ove godine od tog broja. Mislim da ljudi već znaju otprilike što trebaju, mislim što mogu očekivati od nas, to su i novije pjesme i hitovi od Maslačka kemije pa sve do nekakvih evergreena tipa Put putujem, Sve bi seke ljubile mornare, pišu mi te neke kao starih pjesama, ima znači i za unučad, i za bake, i za mame, i za tate, ima svega. Ako meni dobro, bit će i mislim. Ja svi ćemo odslaviti te dane, ja još imam neki rođendan prije. Ja sam povezao svoj rođendan sa Svetim Dujom i tako da će biti lipo. U Splitu se ovaj tjedan održava i Zlatna penkala, dodjela nagrada novinarima za najbolje medijske objave o Hrvatskoj i njenoj turističkoj ponudi. 28. i 29. ovog mjeseca u gradu Splitu održava se Zlatna penkala, znači dolazi nam 30 najimenentnijih turističkih novinara svjetskih koji će evo svojim zlatnim penkalama na jedan, nadam se, prekrasan način opisati naš grad, sve znamenitosti našeg grada i kompletnu kulturno-povijesnu baštinu, jer mi temeljimo sve na našoj kulturnoj i povijesnoj baštini, ali naravno nezaobilazni su i nematerijalna kulturna baština. Na sam dan nebeskog zaštitnika ide svima poznat program uz procesiju, svetu misu, podjelu ručka na peškariji i tombulu, a potom će atmosferu usijati magazini Marijan Ban i Diktatori uz tradicionalni petominutni vatromet. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najzanimljivije teme emisije. Na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Splitu predstavljen je model cjelovite kurikularne reforme. U podstrani su otvoreni 8. dani Hrvatske male brodogradnje.
Splićani 7. svibnja slave zaštitnika svog grada, Svetoga Duju. Na taj će najveći splitski blagdan građani uživati u bogatom kulturnom, sportskom i vjerskom programu. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!